Poštovani gledatelji, srećan pozdrav, dobro nam došli u učionicu. Našu današnju emisiju započet ćemo jednim izvještajem sa kongresa i to dentalne medicine koji je održan u Rijeci. Jedan od najjačih kongresa u dentalnoj medicini, ne samo u regiji, već i u Europi, okupio je u Rijeci 150 studenata iz Hrvatske, Europe pa čak i Azije, a poseban je po tome što studentima nudi veliki broj radionica na najmodernijoj opremi. To su većinom nekakve novije tehnologije koje mi na fakultetu možda nećemo dobiti prilike vidjeti, tako da definitivno se isplati iskoristiti priliku i doći vidjeti. Očekujem nekakva nova znanja, upoznati ljudi iz Zagreba, iz drugih država i malo se podružiti. Organizatori kongresa su Hrvatska udruga studenata dentalne medicine i Riječki medicinski fakultet. Ovo je svakako jedna vrlo vrijedna inicijativa naših studenata dentalne medicine na koje ja moram reći da sam izuzetno ponosna da su ovaj drugi međunarodni kongres napravili zapravo potpuno sami. Mi kao njihovi profesori pomažemo koliko možemo, ali oni su veliki trud uložili i ono što je za mene sjajno, što u svemu tome su tražili samo znanje. Kongres ih ujedno priprema i educira za praktičan rad nakon završetka studija, te upoznaje s najmodernijim tehnološkim dostignućima dostupnim pacijentima danas, poput 3D printanja, rada s laserima, ugradnje implantanata i ostalih metoda. Upravo zato što sam bazirao cijeli kongres na najnovijim tehnologijama i na radionicama, a dentalna medicina je vrlo manualna djelatnost. Ne trebamo samo suhoparno učiti neke činjenice, nego 50% je i kako radimo s rukama, koliko mi puta ponovimo jednu te istu sekvencu, jednu te isti postupak, a to ćemo upravo na ovom kongresu ova dva dana raditi. Studij dentalne medicine u Hrvatskoj je tražen. Na upisnim kvotama na 3 fakulteta na jedno mjesto konkurira do 10 učenika, a po završetku studija čeka ih i siguran posao. Odnosno imamo jedan stomatološki fakultet u Zagrebu i 2 studija dentalne medicine pri medicinskom fakultetu što u Splitu što u Rijeci i zapravo se jako trudimo stalno unapređivati i nastavu i struku i naravno znanost jer zapravo jedno bez drugoga ne može. Osim samog edukativnog i praktičnog dijela, kongres ima i turističku notu, te će tako organizatori i sudionike upoznati s ljepotama Primorsko-goranske županije. Najmlađa sastavnica Riječkog sveučilišta je Fakultet za zdravstvene studije. To je jedini fakultet takve vrste u Republici Hrvatskoj koji isključuje u potpunosti usmjerenje prema preddiplomskom i diplomskom sveučilišnom, dakle obrazovanju, neliječničkih kadrova u zdravstvu. I iz tog razloga željeli smo vas upoznati upravo s ovim fakultetom. Oni dijeluju od 2014. godine, a sve o njemu, dakle koje studije imate prilike tamo evo, i poslušati ili završiti, reći će nam naše današnje gošće. S nama su Danijela Malnar, prodekanica za nastavu Fakulteta zdravstvenih studija. Ujedno je i pročelnica katedre za zdravstvenu njegu. Dobar dan. S nama je Tatjana Kehler, pročelnica katedre za fizioterapiju. I Dejana Švaljuk, zamjenica pročelnica katedre za primaljstvo. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Rekli smo najmlađi ste, dakle, što se tiče sastavnice u našem sveučilištu. Nekada ste bili unutar medicinskog fakulteta. Zašto ste se odvojili i što ste time dobili? Pa 2014. smo krenuli kao samostalan fakultet, prvi takav u Hrvatskoj koji obrazuje zdravstvene kadrove neliječničke profesije. Pri medicinskom fakultetu djelovali smo preko 35 godina. No broj studenata je zaista narastao, a i sama potreba za profiliranjem pojedinih struka tražila je malo veću koncentraciju nastave, povećanje nastavnih sati, povećanje broja studenata, organizacija novih studija, što je pod medicinskim fakultetom bilo dosta ograničavajuće, jer ipak je prvi studij pri medicinskom fakultetu medicina, ne
To nas je ponukalo da pokušamo se izdvojiti i pružiti šansu i drugim studijima i to nam je uspjelo zahvaljujući razumijevanju i sveučilišta i ministarstva, oba ministarstva znanosti i zdravstva, tako da smo evo prvu generaciju upisali 2014. na 15. Na fakultetu se obrazuje na preddiplomskoj razini 5 profesija. To su regulirane profesije sestrinstvo i primaljstvo, zatim fizioterapija, medicinsko-laboratorijska dijagnostika i radiološka tehnologija. Osim tih 5 preddiplomskih studija imamo i 4 diplomska studija, diplomska sveučilišna studija koji omogućavaju dizanje vertikale prema doktorskim studijima. To su 2 studija vezana uz sestrinstvo, promocija i prevencija mentalnog zdravlja. To je isto tako prvi studij u Hrvatskoj usmjeren prema toj profesiji što je vani uobičajena profesija. Vezano u sestrinstvo i menadžment u sestrinstvu kao drugi diplomski studij. Također imamo diplomski studij fizioterapije kao prvi i jedini takav studij u Republici Hrvatskoj i klinički nutricionizam koji je također prvi i jedini za sada u Hrvatskoj, što mislim da je velika stvar i da smo već u ove 3 godine se pokazali kao jedna predvodnica u edukaciji zdravstvenih djelatnika. Koliko studenata imate upisano? Sve ukupno imamo oko 700 studenata, iako upisne kvote nam nisu velike, jer prvenstveno se baziramo na kvaliteti izvedbe nastave. I to je omogućeno jedino s malim brojem studenata. Inače, uselili ste se u bivšu zgradu građevinskog fakulteta, dakle, u blizini ste KBC-a, to je izuzetno značajno i radi neke praktične nastave. Mogu reći, vratili smo se na mjesto zločina jer medicinska škola je prije građevinskog bila u toj zgradi. Sad smo, zahvaljujem se građevinskom fakultetu što nam i sveučilištu što su nam ustupili tu zgradu i to je sad naša zgrada. Ona je blizu kliničkog bolničkog centra. Za sada u nadi smo velikoj da ćemo za koju godinu ipak klinički bolnički centar preseliti na kampus, odnosno u blizini Sušačke bolnice, što bi nam puno značilo. Ali ni ovako nije loše. Mislim da studentima je praktična nastava vrlo blizu, ne gube previše vremena kad moraju sa fakulteta otići u bolnicu. Iako osim kliničkog bolničkog centra naše nastavne baze su i recimo talasoterapija u Opatiji, zatim bolnica Lovran, talasoterapija u Crikvenici i mnoge druge ustanove. Kad govorimo o zdravstvu, o zdravstvenim djelatnicima, svjedoci smo da svakodnevno i po natpisima u novinama, a i nekakav apel se stalno daje da neke zdravstveni djelatnici ostaju u Hrvatskoj, da ne izlaze van, no sve veći broj odljeva zdravstvenih djelatnika izvan Hrvatske. Kakva je situacija, kakvi su vaši podaci, sve ono što oni, dakle studenti koji prime znanje ovdje, više se cijeni vani nego kod nas, upravo za ova zvanja, pogotovo medicinske sestre i sve ostalo. Da, mi imamo, neću reći velik odljev, ali dobar dio naših studenata zatražio je papirologiju za odlazak van, najčešće to Engleska i Irska. I po mojim saznanjima jako dobro su se snašli, neki od njih su već krenuli prema gore, dobili određena mjesta koja ovdje sigurno ne bi još neko vrijeme uspjeli dobiti. Kako smo u kontaktu, često nam se jave. Jako su zadovoljni i naše diplome nisu imali problema sa priznavanjem diploma. Iako je to bila priča hoće ih priznat, neće ih priznat, medicinske sestre i fizioterapeuti za sada dosta dobro se snalaze u tim vodama. Nažalost našu, ali na sreću njihovu. A zašto odlaze? Mislim da ne trebamo o tome debatirati. Mogućnosti su daleko veće. Sustav je puno uređeniji. Mi smo ovdje imali 1000 prilika. Nijednu nismo uspjeli iskoristiti. Ja sam se nadala da će sestrinstvo ulaskom u Europu dobiti zasluženu pažnju.
No, mi smo uspjeli i tu zakazati i tu imamo problem jer sestre i primalje školuju se po uvjetima Europske direktive koja vrlo jasno kazuje što moraju ta zanimanja obuhvatiti u svojoj edukaciji, koliko sati nastave trebaju imati i da je to temeljni nivo je znači završeno prvostupništvo. U primaljstvu smo to uspjeli lijepo posložiti, imamo dignutu vertikalu, ali u sestrinstvu, nažalost, imamo petogodišnju srednju školu koja nam stvara velike probleme. Mislim, velike probleme ne stvara nama ništa problem, ali mislim da će ljudima stvoriti problem, odnosno toj djeci koja su ograničena i po pitanju mature, jer imaju mali broj nastavnih sati vezani uz hrvatski i engleski matematiku. Opet nakon toga, kad završe, mogu raditi samo u sestrinstvu. Mislim da ima ograničeno školovanje na drugim fakultetima, izuzev zdravstvenog fakulteta. Uh-huh. S jedne strane imamo taj odljev, dakle, zdravstvenog neliječničkog kadra, što bi značilo za one koji ipak se odluče ostati ovdje, studirati na vašem fakultetu, imaju sigurno radno mjesto? Da, pa evo, nedavno sam razgovarala sa našom glavnom sestrom KBC-a koja je imala natječaj za 40 radnih mjesta za sestrinstvo i jedva je uspjela 15 ljudi naći koji su pristali raditi. Da li su podcijenjeni, vjerovatno jesu, ali je činjenica da se radnih mjesta ima, ali da interesa za ta radna mjesta, govorim sad za Rijeku, ogradit ću se, nema. Odmorite se malo da damo riječ i vašim kolegicama pa da upoznamo i dakle katedru za fizioterapiju. Također vrlo aktualno zanimanje koje se može završiti na ovom fakultetu. To je sigurno zanimanje koje pobuđuje interes već dugi niz godina. A prošle godine smo bili svjedokom da se je bio najveći interes zapravo za studij fizioterapije. Radi se o studiju koji se upisuje po završetku srednje škole sa položenom državnom maturom, na kojemu u te tri godine dobije se edukacija, odnosno stručnost osposobe za bavljanje fizioterapijom. Prva godina je bazirana na tim osnovnim nekakvim bazičnim predmetima, anatomijom, fiziologijom, biomehanikom, dakle ono što je njima potrebno da bi znali kasnije raditi svoj posao, a druge dvije godine se baziraju na klinici. Oni zapravo dolaze u sve ove ustanove koje su ustanove, suradne ustanove sa medicinskim fakultetom, znači osim KBC-a, Talasoterapeopatija, Crikvenica, bolnica Lovran. Voditelji su iz struke i svi se zapravo jako trude im što više dati praktičnog znanja. Oni obavljaju svoju praksu u tim ustanovama i mogu reći, s obzirom da nam nedostaje kadra, doista tu praksu i odrade. Odrade u pravom smislu riječi, što sigurno njima predstavlja i jedan kapital za kasnije kada odu bilo gdje, ostanu kod nas ili odu vani. Ono što isto tako jako važno napomenuti da imamo taj diplomski studij, dakle iduće dvije godine gdje se oni educiraju u znanstvenom pristupu struci, korištenju potrebne literature, novinama u struci, odnosno pristupu u smislu evidence-based medicini, u ovom slučaju fizioterapiji. Uče se pisati radove, uče se predavati. Zapravo cilj je stvoriti kadar koji će kasnije upisati doktorski studij i dalje napredovati u toj hijerarhiji i nastavnoj hijerarhiji, odnosno educirati svoje buduće kolege. Upravo se nekako želimo promovirati kao zdravstvena destinacija. Svakako je zvanje fizioterapeut izuzetno bitno u tom segmentu i vjerujem evo svi oni koji završe da nalaze isto svoje radno mjesto. Pa trebali bi naći, međutim nije baš, stvarnost je možda malo drugačija. Može kao privatnu praksu? Da. Oni kad završe, mnogi od njih zapravo žele ostati u sportskoj medicini, tako nečem malo atraktivnijem. Ali isto tako sigurno postoje ustanove tipa i bolnice, odnosno talasoterapija koja im pruže velike mogućnosti. Mogućnosti kasnije usavršavanja primjenom određenih manipulacijskih tehnika, tehnika koje onda omogućuju da mogu i samostalno raditi. Inače, evo nismo rekli koje su sve katedre
na vašem fakultetu, evo pa da možda i to kažemo, da imate temeljne medicinske znanosti, kliničke medicinske znanosti, javno zdravstvo, fizioterapiju, primaljstvo, laboratorijsku i radiološku dijagnostiku i zdravstvenu njegu. Da, dakle, 7 katedri imamo. Pa s te strane, dakle, ovdje samo jedan dio predstavljamo. Samo jedan dio, da, ovdje su predstavnici primaljstva, fizioterapije. Ja sam pročelnica katedre za zdravstvenu njegu. Ono što bi evo mogli reći za primaljstvo, izuzetno nam je važno. Znamo da dolaskom djeteta na svijet nam je primalja izuzetno bitna. Evo, čuli smo evo, da u društvu i nisu toliko cijenjene koliko bi trebale biti, ali sve škole moraju znati. Za što se educiraju na fakultetu? Pa ja bih prvenstveno rekla da preddiplomski studij primaljstva u Rijeci postoji od 2008. godine. On je u prvo vrijeme bio izvanredni studij, osnovan na Medicinskom fakultetu, a kasnije onda on prerastao izvanredni studij u redovni. I mi evo to s ponosom možemo reći da ove godine izlazi prva generacija redovnih studentica. Naime, ja bih zapravo naglasila sveučilište u Rijeci kao najvažniju instituciju vezanu za osnivanje studija. Zapravo je osnivanje ovog studija bilo prvo u državi koje je krenulo sa školovanjem primalja. Zapravo je sveučilište u Rijeci prepoznalo potrebu za ovim kadrom i važnošću obrazovanja primalja. Primalje kod nas imaju donekle različitu ulogu nego što to imaju primalje u Europi, no mi težimo apsolutno samostalnosti. Radit ćemo i radimo u timu sa liječnicima. Međutim, primalje u Europi imaju određenu samostalnost vezanu za skrb u trudnoći, odnosno porodu. Naši programi vezano za stjecanje kompetencija su usklađeni sa direktivom Europske unije, što bi zapravo značilo da se naše studentice obrazuju po gotovo istom ili identičnom programu po kojem se školuju i studentice u Europi. Sad ja vas moram prekinuti. Rekli ste studentice. Znači da nema muških studenata koji žele biti primalje? Da, ima. Imamo dva studenta primaljstva. Međutim, kako je to tradicionalno žensko zanimanje, nama su uvijek, naravno, muškarci dobro došli, pa onda nam je zapravo ostalo u govoru, obraćamo se sa, i naziv primalja je zapravo ženskog roda, pa se i obraćamo onda u tom smjeru. Naši studenti, dakle, stječu kompetencije vezane za skrb, primaljsku skrb u trudnoći tijekom poroda, ali i skrbe za majku i novorođenče nakon poroda. Zapravo možemo reći da skrbe za cijelu obitelj, jer pri tome nikako ni oca ne smijemo zanemariti. S obzirom na specifičnost vaših studija, zanima me koliko je moguće da netko tko nije završio medicinsku srednju školu uopće dođe na vaš fakultet. Vjerujem da ćemo podosta toga faliti. Kakva je situacija danas? Jesu li to isključivo dakle, srednjoškolci koji su bili već prije? Ne, nisu isključivo srednjoškolci. Na studiju fizioterapije već imamo velik broj gimnazijalaca koji relativno dobro prate taj studij. Mali problem imamo na sestrinstvu i primaljstvu, no moram reći da tijekom ovih 25 godina koliko sam ja uključena u taj proces, mislim da nije bilo više od desetak učenika iz gimnazije koji su upisali sestrinstvo. A na primaljstvu mislim da smo imali samo jedan takav slučaj. U tom slučaju dodjeljujemo im mentora koji s njim dodatno radi da bi nadoknadio te vještine koje naši učenici koji dolaze iz strukovnih škola donesu sa sobom. Puno je jednostavnije, puno je lakše raditi, nadograđivati vještine koje su oni već stekli. No, uvijek postoji da neko s vremenom shvati da želi nešto drugo raditi u životu i da se može, ipak, znači ne postoje zapreke, stigne se sve to nadoknaditi. Četvrogodišnja škola je jedini uvjet. Da. Sve se još uvijek odvija, dakle, putem e-upisa ili prijeva? Da.
Da, sve ide. Imate li vi nekakve predupoznavanja ili je to isključivo? Ne, dakle, to isključivo ide preko agencije, znači preko kako postati student. Uh-huh. Sva papirologija ide preko, znači, te agencije za znanost. Mi dobivamo konačne liste, iako mi određujemo koji su uvjeti upisa na svaki pojedini studij. Pa tako, primjerice, za upis na sestrinstvo bodujemo dodatno zdravstvene njege, a za fizioterapiju i za radiološku tehnologiju još dodatno bodujemo fiziku i anatomiju sa fiziologijom koju oni slušaju u svojim strukovnim školama i na taj način im, ajmo reći, olakšavamo upis, jer mislim da po ocjenama gimnazijalci su daleko ispred, mislim ne daleko, ali su ispred njih. Pa nismo ništa rekli baš o vašoj katedri, dakle, za zdravstvenu njegu. Spominjali smo sestrinstvo, ali koja je sad razlika između sestrinstva i zdravstvene njege kad govorimo o ovom? Pa sestrinstvo je u biti struka, a zdravstvena njega je vještina koju on, ta struka provodi. Znači, medicinska sestra je zanimanje. I to je regulirana profesija, što mi često puta smećemo s uma, i kao takva ona, kao što sam već bila prije napomenula, ima jasno definirane kriterije od toga što mora naučiti tijekom studija i koliko mora imati sati nastave, što teoretske, što praktične. Europska direktiva je vrlo jasna i vrlo precizna u tome i mi smo naše programe usaglasili. Možete li malo pojasniti, možda, evo, čisto javnosti to nije sasvim jasno, što rade medicinske sestre, a što one, kako se zove to njegovo zvanje kad završi zdravstvenu njegu? Znači, nakon što završe trogodišnji preddiplomski studij, one su prvostupnice sestrinstva. Uh-huh. To bi trebala biti temeljno obrazovanje, i to je temeljno obrazovanje u čitavoj Europi. Znači, da bi bili medicinska sestra, oni morate završiti fakultet. Ne možete nakon srednje škole raditi kao medicinska sestra, možete raditi kao asistent ili već kako se gdje zove. Mi smo u primaljstvu napravili tu vertikalu da je srednja škola sačuvana i oni su primaljski asistenti sa određenim nivoom primaljske njege. Znači, one mogu pružati temeljnu njegu. A čim završe fakultet i postaju prvostupnice, one mogu planirati samostalno odrađivati zdravstvenu njegu, pa i neke šire poslove. Tendencija je da, kao i u Europi, i medicinske sestre i primalje dobiju malo veću samostalnost nego što imaju sada. Evo, imamo kadrove, ja mislim da je to bilo otvaranje vašeg kabineta. Je, naš kabinet za zdravstvenu njegu, za kojeg se zahvaljujem županiji koja je učestvovala u opremi tog kabineta. Dakle, prije se uči na lutkama, onda ima i prilike. Da, na prvoj godini oni prolaze sve adekvatne vještine na lutkama, nakon toga kreću na pacijenta. Evo, pitanje upiti za sve. Na koji način stječu ta praktična znanja koja su izuzetno bitna? Koliko vremena imaju prilike imati praktičnu nastavu? Gdje izvodite? Tko su vam partneri u stvari u fakultetu? Da, imamo normalno kabinete vještina gdje prije nego što idu na čovjeka steknu osnove baratanja. Morate znati da oni rade vježbe, oni rade kineziterapiju, ali rade i sa aparaturom, strujama, što bi rekli, onako pojednostavljeno. I nije zgodno sada doći na pacijenta i da ga opeku. Dakle, moraju prvo shvatiti šta znači fizikalna terapija u smislu elektroterapije. A potom, kada se osposobe, onda idu u bolnicu, znači KBC naš, odlaze talasoterapiju Opatija, talasoterapiju Crikvenica u Lovrani ili do neke druge ustanove, gdje onda uz kontrolu, normalno uz svog mentora, i rade i kineziterapiju i rade, primjenjuju zapravo elektroterapiju na pacijentima. Imaju, po meni, dovoljno sati, dakle, oni imaju te vježbe, i odnosno praksu koju obavljaju kad završe nastava. Vrlo mogu biti samostalni, mogu puno toga naučiti normalno ako žele, to uvijek je u svakoj struci tako. Kažem, zbog manjka kadra. Dakle, mi jako puno uz kontrolu oni mogu samostalno raditi, mogu pratiti svog pacijenta. Imamo mentore koji su zato osposobljeni da naprave plan i program edukacije svakog studenta i da ga prate.
Naravno, nije zgodno na porodu imati cijelu ekipu studenata koji promatraju, ali takav je život. Mislim, moraju negdje naučiti i vidjeti kako to izgleda. Kakva je situacija što se tiče primaljstva danas? Evo, znamo da i naše rodilište prijatelji djece. Drugačije se poima i sam čin rađanja i svega ostaloga. Vi nam dolazite iz Splita, je tako? Tamo ste u Splitu isto? Ne, ja sam samo isključivo sad u Rijeci. A samo ste u Rijeci. Ali kakva je situacija u biti u Hrvatskoj po tom pitanju? Rijeka je možda malo naprednija ili? Pa meni se čini nekako da je Rijeka što se tiče odnosa prema struci naprednija od drugih dijelova. Pa naglašavam to iz razloga što je, dakle, rekla sam već, i sveučilište u Rijeci bilo prvo koje je pokrenulo studij. Zagreb studij primaljstva nema, iako su aktivnosti cijeli niz godina već pokrenute. I sveučilište u Splitu je također, dakle, pokrenulo studij unatrag 5-6 godina. Naše studentice, odnosno studenti primaljstva, vježbe pohađaju na klinici za ginekologiju nakon što su temeljne intervencije savladali u kabinetu. Moram reći da su te vježbe organizirane prema našim uvjetima jako dobro. Iako je u Europi trend jedan student, jedan mentor, kod nas je taj omjer 1:3, odnosno 4, što je, rekla sam, za naše uvjete jako dobro. Jer naglašavamo da nama u primaljstvu nedostaje diplomski studij kako bi kolegice zapravo stekle uvjete da za izvođenje nastave, odnosno kako bi se mogle baviti znanstveno-istraživačkim radom. Dakle, trenutno u klinici za ginekologiju imamo dovoljan broj mentora, ali naravno uvijek sa tendencijom da taj broj mentora bude još i veći. Kakav je interes možda i stranih studenata da budu na vašem fakultetu? Imate li ih? Pa imamo interes non-EU, znači iz regije imamo interesa. Po prvi put smo ove godine otvorili mjesta za, ajmo reći, za strance, jer Europa više nisu stranci, imaju direktan ulaz kao i naši studenti. A sad ćemo vidjeti da li će se netko i prijaviti. Kada ovako nekako globalno zaključujemo naš razgovor, kome bi preporučili u biti vaš studij? Kakve osobe bi htjeli da dođu studirati na vaše programe? Pa u prvom redu mlade, znatiželjne, željne izazova. I ja bih voljela da to bude, da to budu djeca koja dolaze iz strukovnih škola, da nadograde svoje znanje i da nastavljaju razvijati struku, jer svima nama u interesu da ta struka preraste ne samo u stručnu djelatnost, nego i u znanstvenu disciplinu. Iako sestrinstvo kao takvo već je znanstvena disciplina, ali dosta smo slabi na tom području istraživanja, pa bi ja zaista voljela da tam mlade snage koje imaju još volju i ideale krenu u tom smjeru. Mm-hmm. Imate vi kakve poruke za vaše buduće studente koji sad razmišljaju, slušaju ovu emisiju i po prvi put se možda susreću i sa ovim fakultetom da znaju što se na njemu može i studirati? A fizioterapija je sigurno interesantna i mnogi žele to studirati. Isto tako trebaju napomenuti da imaju mogućnost napredovanja, znanstvenog napredovanja, da je jako, jako važno ovo što smo rekli da sudjeluju u istraživačkom radu, pogotovo što zapravo iz fizikalne terapije ima jako malo znanstvenih radova, čak i u nekakvim svjetskim prilikama. I mislim da bilo bi jako dobro da to shvate, da to nije kad jednom završe školu, da je to gotovo. Mm-hmm. Uvijek je ono cjeloživotno učenje. Cjeloživotno učenje i normalno da se iz tog kadra educira nastavnici, budući nastavnici. Koji će biti kod vas što se tiče primaljstva, dakle? Studenti, zapravo ja bih rekla da je primaljstvo nije zanimanje, to je poziv. To je jednostavno, s time se rađamo, želimo iz nekih nama još uvijek od djetinjstva nepoznatih razloga zašto želimo, ali želimo biti tu u rađanju života
i jednostavno to je nešto što se ne da riječima opisati. Pomoć majci pri porodu je zapravo nešto najljepše što se može u životu raditi. Donijeti na svijet ili pomoći ženi da donese novi život. Evo, sve više majke dolazi u rodilište sa onim jednim popisom želja, što bi željeli, na koji način voditi svoj porod. Moram priznati da je u mom razmaku od moja dva poroda itekako se to uvažava i da stvarno se vrlo trude ispuniti želje koliko to naravno mogu, koje su u okviru. Tako da ima tu napretka u svakom slučaju iz godine u godinu, a vjerujem da će biti i dalje. Ne znam, kod nas još nisu dozvoljeni tako porodi kod kuće, no možda u budućnosti upravo vaše primalje budu osposobljene da mogu i to činiti. Da li primarno kao zakonski regulirano? Zakonski još nije to dopušteno, no u Europi to je. Evo, malo po malo stigli smo do kraja, na vaše veselje. Tako, više volite raditi sa vašim studentima, no bila je ovo prilika ipak da upoznamo širu javnost sa vašim fakultetom, koji je, kao što smo i rekli na početku, najmlađi u našoj sastavnici sveučilišta. Hvala vam lijepo što ste bile naše današnje gošće. Hvala vam. A mi ćemo ostati pri fakultetu, no govorit ćemo o Uredu za studente s invaliditetom koji se nalazi u kampusu. Dostupnost obrazovanja na svim razinama pod jednakim uvjetima bez diskriminacije na bilo kojoj osnovi, uključujući i invaliditet, zajamčena je Ustavom Republike Hrvatske. Unatoč tome, srednjoškolci s invaliditetom u manjoj se mjeri odlučuju za studiranje. Razlozi tome mogu biti različiti, od arhitektonskih barijera, vlastitih i stavova okoline, o vještinama i sposobnostima osoba s invaliditetom, ali i neodgovarajućeg sustava podrške u kontekstu visokog obrazovanja. Kako bi se sadašnjim i budućim studentima s invaliditetom osigurali uvjeti za kvalitetno i jednako dostupno obrazovanje, Sveučilište u Rijeci je u sklopu Sveučilišnog savjetovališnog centra osnovalo Ured za studente s invaliditetom, koji se nalazi u zgradi Građevinskog fakulteta. Funkcija Ureda za studente s invaliditetom je na neki način zapravo osigurati uvjete za kvalitetno studiranje studentima s invaliditetom. Dakle, na neki način izaći im u susret i anulirati sve one prepreke koje se nalaze na putu do toga da oni zaista pokažu da mogu i znaju i da mogu biti jednako uspješni studenti kao i svi ostali. Prepreka ima i fizičkih i psihičkih. Ja bih rekla da smo na fizičkima već dosta napravili. Dakle, sam kampus je već puno otišao naprijed po pitanju same tih arhitektonskih barijera, međutim nije bezgrešan, to svi znamo, što ne znači da moramo biti previše kritični. Dakle, tu samo znači da moramo možda iznaći neke druge načine još nešto popraviti, možda ponekad i organizirati studente, asistente koji će pomoći, dakle, studentima s invaliditetom. A naravno, onih psihičkih prepreka ima, kako bi rekla, i u glavama samih studenata s invaliditetom, a možda i u glavama nastavnika. Tako da je to na jednima i drugim preprekama treba zapravo raditi. Jer studenti s invaliditetom možda često misle da ne mogu, da nisu dovoljno dobri, da to nije za njih, da je to prezahtjevno, a ponekad sami nastavnici imaju ideju da će zapravo nekakvim spuštanjem kriterija, nekakvim povlađivanjem ili ne znam šta zapravo napraviti uslugu studentu, ali to mislim da nikako nije usluga, jer zapravo ono što mi želimo da iz sustava izađu studenti koji imaju kompetencije, koji su bok uz bok kompetencijama svih ostalih studenata. Dakle, ne možemo snižavati kriterije, to nije način na koji se može fakultet završiti. Trenutno na Riječkom sveučilištu studira 69 studenata s invaliditetom. Temeljimo te podatke na onoj brojci studenata koji su se obratili nama u urede da bi realizirali neko pravo. Dakle, to je otprilike ta brojka, 69, i iz toga bi se moglo reći da postoji nekakva tendencija povećanja, ali moguće da se samo na neki način oni više obraćaju uredu jer su možda prepoznali da mogu zaista neke svoje probleme riješiti u kontaktu s nama. Najviše imamo zapravo osobe sa tjelesnim invaliditetom, isto tako imamo osoba sa oštećenjima vida, ali zastupljene su sve ostale vrste teškoća. Ono što bi mogla zapravo nekako istaknuti je čak i to da su se sad počeli k nama obraćati i studenti. Evo, imamo i studenta sa poremećajem iz autističnog spektra koji uspješno studira. Hoću reći da smo se malo i odmakli od onog poimanja invaliditeta samo kao tjelesnog invaliditeta, nego da tu zaista ulazi nekakve druge teškoće koje interferiraju sa nekakvim svakodnevnim obavljanjem akademskih zadataka, a da zapravo to ne znači da su nespojive s ovim akademskim funkcioniranjem.
Pomoć pružaju i studenti i asistenti koji pružaju individualiziranu podršku studentu s invaliditetom. Ono što s čime se možda zapravo najčešće bavim i neke najčešće aktivnosti koje radim se najviše tiču znači studenata, asistenata kao podrške studentima, direktne podrške studentima s invaliditetom. Zatim digitalizacija literatura koja nam je onako krenula malim korecima, sad je zapravo sve obuhvatnija i zapravo smo kroz tu aktivnost uspjeli zajedno i sa udrugom Zamisli krenuti u zajedničku suradnju i osiguravati preko do sada 19.000 stranica literature, što je onako vidimo da je porast s vremenom. Što to znači digitalizirati literaturu? Ono što zapravo studentu treba, znači ako ima nekakav invaliditet, da li oštećenje vida ili tjelesni invaliditet, znači on dobije literaturu u onom klasičnom knjiškom formatu i ono zapravo što tom studentu treba je da on se to prebaci u određeni format, najčešće je to DOC format, to se prebacuje putem jednog specifičnog softvera i onda zapravo su oni u mogućnosti manipulirati tim sadržajem na onaj način koji njima najviše odgovara. Ono što je najčešće za studente s oštećenjem vida, to je onda obećanje fonta i sličnih stvari, dok recimo imamo i neke studente s tjelesnim invaliditetom koji zbog motoričkog oštećenja mu puno više znači da ima literaturu u DOC formatu i onda si može od toga raditi skripte i učiti. Jedna hvale vrijedna podrška je i posudba određenih aparatura koje su njima svakako dobro došle za studiranje. Ono što nam je tu jako, jako vrijedno, to su nam bili dva međunarodna zapravo projekta. To je IPA projekt Study Support i Tempus projekt EduQuality. Tu smo se dobro opremili. Jedan dio te opreme, znači od brajične bilježnice, elektroničkih povećala, ručnih ili stolnih. Jedan dio toga smo smjestili u knjižnicu Pravnog fakulteta u Rijeci iz razloga što smo u tom trenu tada tamo imali najviše studenata s invaliditetom. Sad trenutno dogovaramo i sa Sveučilišnom knjižnicom Rijeka da jedan dio opreme i tamo smjestimo, da bude dostupna i studentima i građanima, odnosno osobama s invaliditetom. A isto tako, jedan dio opreme imamo tu u uredu i zapravo posuđujemo studentima prema potrebi. Ono što nam se sad nekako najviše pokazalo da im najviše koriste ti jedni laptopi gdje oni mogu zajedno s tim laptopima otići na nastavu, pratiti sadržaj ili recimo doma raditi na njima, a to radimo na način da potpišemo jedan ugovor o posudbi i onda na taj način kroz akademsku godinu student koristi tu opremu i to nam se pokazalo kao vrijedna stvar i oni nam povratno kažu da je zapravo vrijedna. Može se dogoditi tijekom akademske godine da im se nekako računalo pokvari ili nešto i tu zapravo i mi onda uletimo sa našom opremom. Ono što je ideja da tu budemo u onim trenucima kada njima to potrebno. Znači ako imaju bilo kakvo pitanje, nedoumicu, da li kod prijave na natječaj za stipendije, znači zaista je širok raspon pitanja s kojim nam se javljaju, ali je ideja da ako imaju nekakvu nedoumicu, pitanje da nam se jave. I tu onda zapravo nam se pokazalo da od prve godine na neki način i pratimo studenta do kraja diplome. Najljepši je onaj dio kad otiđemo na diplomu i onda tu zapravo zajedno nekako zaokružimo taj dio. Po vašem mišljenju, gdje se još može napraviti neki iskorak prema i boljem prihvaćanju, mogućnostima studiranja? Pa ja bih rekla da tu imamo puno prostora za raditi na educiranju općenito ili informiranju akademske zajednice o tome kako zapravo i prilagoditi nastavu, na koji način osigurati znači, jednake uvjete u nastavi. Ono što mi nekako nastojimo organizirati jesu stručna predavanja, znači kada pozovemo različite stručnjake koji onda pričaju o nekakvim vrstama invaliditeta, to su ta gostujuća predavanja kako ih mi zovemo. Mislim da tu postoji nekakav prostor za unaprijediti, tu uvijek ovisimo zapravo o tome koliko će se zapravo akademska zajednica odazvati na takve stvari. A s druge strane vidimo i naš izazov u tome da pokušamo spojiti studente s invaliditetom sa svijetom rada i tu mislim da imamo puno toga za raditi. Mislim, sad na neki način smo osigurali, ja bih rekla, dobru podršku, individualnu podršku i zaista reagiramo prema potrebi pojedinca, odnosno studenta. A tu sad se moramo uloviti s ovim izazovom zapošljavanja. Imamo planove ovdje, radimo na jednom portalu sad dosta intenzivno za poslodavce. To sve traje naravno, ali mislim da bi to mogla biti dobra spona barem u ovom dijelu prvog povezivanja s poslodavcima. U Rijeci je održano i državno natjecanje veterinarskih tehničara. Po prvi put otkada u medicinskoj školi postoji taj smjer, državno se natjecanje veterinarskih tehničara održava u Rijeci.
program za veterinarske tehničare učenike osposobljava za obavljanje svih veterinarskih poslova koji nisu vezani uz postavljanje dijagnoze i propisivanje terapije, te za izvođenje laboratorijskih poslova tehničke naravi. Smjer veterinarski tehničar otvoren je 2001. 2002. godine i to je jedan dosta perspektivan smjer. Zanimljiv prije svega, preporučam ga svima koji ima nekakvu želju i volju raditi sa životinjama. S tim da nije nužno samo voljeti životinje, nego zahtjeva i nekakve vještine, rad u laboratoriju, fizičku spremu i tako. Osobama koje završe taj smjer tržište rada nudi širok spektar radnih mjesta, pa se na upisima gotovo uvijek traži mjesto više. Osim što je potrebno znati pristupiti životinji, dosta se radi na nekakvom znanju anatomije, fiziologije, patologije. Treba znati prepoznati bolest, eventualno potencijalnu zoonozu da ne bi došlo do zaraze ljudi. Prepoznati bilo kakvu situaciju i znati sebe zaštititi. Sve su to znanja koja jedan veterinarski tehničar mora posjedovati, a neka od njih se ocjenjuju i na samom natjecanju. Teoretski dio, pa onda prezentacije, a drugi dan, znači sutra ujutro, 8:30, počinje praktičan dio natjecanja, vađanje krvi na modelima pasa. Za prva tri mjesta su predviđene nagrade, ali i za fakultete su predviđeni određeni broj bodova. Sad zavisi za koje fakultete, koji će što priznati. Za ovo natjecanje sam se pripremala od kada sam saznala da sam prošla dalje, dakle od kada sam sa školskog saznala da idem na državno. Očekujem da ću dati od sebe najbolje što mogu i naravno očekujem i dobre rezultate, ali jednostavno nadam se najboljem. Ovo je sveukupno 12. državno natjecanje veterinarskih tehničara, a na njemu sudjeluje 9 učenika iz 13 škola, koji su u Rijeku došli u pratnji svojih mentora. Dakle, veterinarski tehničar, ako sad završavate 8. razred, može prilika, ako volite životinje, krenuti u tom smjeru. No, mi ćemo evo za kraj govoriti o lutkarstvu, odnosno o značaju lutkarstva na razvoj psihe djece. Posjetili smo Gradsko kazalište Lutaka Rijeka i tamo od dramaturginje doznali nešto više i o nastajanju predstava. Lutkarstvo kao sinteza umjetnosti u sebi objedinjuje jedinstvo doživljaja pokreta, likovnog, glazbenog, dramskog i plesnog izraza, te nudi bezbrojne mogućnosti stvaralačkog i maštovitog izražavanja kako za djecu, tako i za odrasle. Jako je bitno kazalište za djecu, njima je to prvi susret ne samo sa kazališnom umjetnošću, nego im je općenito to prvi susret sa umjetnošću. Tako da nekako na nama je ta odgovornost što i kako nudimo našoj djeci i što im poručujemo u našim predstavama. To je nešto što se ovako čini vrlo jednostavnim, ali s druge strane je zahtjevno, kažem i vrlo, vrlo odgovorno, jer djeci treba pružiti nekakav primjeren doživljaj i estetski i umjetnički, pokušati znati za koji uzrast se koje predstave rade i biti vrlo senzibiliziran vezano za to, pogotovo za ove prve najmanje koje dolaze u naše kazalište, s obzirom da sada imamo predstave već za bebe 1+. Dakle, to su sve neke specifične kazališne vrste u kojima mi moramo biti jako pažljivi i jako, jako pomno odabirati sadržaje koje im nudimo i predstave koje im radimo. Ono što je najbitnije kada znamo i uzrast za koji radimo jeste tema, o čemu mi radimo, o čemu mi govorimo u našim predstavama, što mi djeci poručujemo. Dakle, nastojimo uvijek u predstavama ili bilo da se radi o onim klasičnim bajkama sa podjelama klasičnim na dobro i zlo, gdje naravno dobro uvijek pobjeđuje, dakle nekakvim arhetipskim situacijama, pa do nekih suvremenih tema. Jako je bitno voditi zapravo dijalog sa svojim gledateljima, pogotovo sa današnjim gledateljima, malim gledateljima koji sve rjeđe, zahvaljujući na neki način
evo, u vremenu u kojem živimo ili ne zahvaljujući kompjuterima, ne znam, mobitelima, svim dostupnim tehnološkim prednostima, na neki način im se ta živa riječ sve više onemogućuje i jako je bitno da dijete ima doticaj i sa živom riječju i sa nekakvim živim doživljajem kazališnim koji se za njega događa tu, sada i ovdje. A znamo da lutku u lutkarskom kazalištu dijete doživljava kao stvarno. Ona je zapravo vrlo, vrlo bitna u tom njegovom nekom pedagoškom razvoju, jer lutka jeste znak, ona jeste metafora, ali dijete je zaista doživljava kao stvarnu, ono što poručuje, poručuje za njega sada i ovdje. Oni su najzahtjevniji gledatelji, najkritičniji i uvijek su u pravu. Dakle, djeca ili kad nešto ne razumiju, odmah na glas pitaju ili što je to bilo, što se to desilo, ili kad im nešto nije jasno, i to i nama puno da misliti. To jednostavno publika koja je najotvorenija, najzahvalnija, jer dobijemo direktno i kritiku i pohvalu i pokudu od njih, što mislim da je prekrasno, ali istovremeno se uvijek moramo zapitati što nam to djeca poručuju natrag. Dakle, taj dijalog, ta komunikacija sa generacijama, bilo od ove 1+ pa nadalje do odrasle publike u konačnici, jer i odraslima se što šta ima poručiti u lutkarskom mediju, to nam je zapravo najbitnije. Upravo s ovim prilogom završili smo našu današnju učionicu. Budite i za 7 dana uz nas. U isto vrijeme, na isto mjesto. Doviđenja.